Dobrodošli na 13. književno veče u spomen na hrvatskog branitelja Manuela Grgurića koji je poginuo u Vukovaru 1991. godine. Njemu spomen priređujemo već 13. godinu književne susrete u Feričancima. Sada bih zamolila gospodina Zlatka Rođaka da vas pozdravim. Poštovani prijatelji, pjesnici, dragi gosti, meni je izuzetna čast što vas mogu pozdraviti ispred Rive ogranka Feričanci i zahvaliti vam se na ovako velikom odazivu. Evo vidite, tradicija se nastavlja. Ove godine je 13. godina kako recitiramo pjesme u spomenu hrvatskog branitelja Manuela Grgurića. Šta reći, neka pjesma počne. Hvala.